Želite li vidjeti pse kojih bi se na prvi pogled uplašili i vi? Ako volite pse, ostavite like i pretplatite se na najveći kanal svih ljubitelja životinja, a sada top 10 pasmina koji se na prvi pogled boje baš svi. Na 10. mjestu nalazi se Rottweiler. Rottweileri su jako ozbiljni i snažni psi, a kada vam se pogledi susretnu, vidite da ovaj pas nije za šalu. Upravo zato prolaznici gotovo nikada neće reći da žele ovog psa podragati. Na 9. mjestu nalazi se Leonberger. Ovaj pas je ogromni div s velikom glavom i pogledom koji djeluje zastrašujuće na prvi pogled. Iako nisam baš puno pričao o njima, znajte da kada ih bolje upoznate, ovi psi su nježni divovi. Na 8. mjestu nalazi se južnoafrički mastif. Južnoafrički mastif je još jedan ogroman i masivan pas koji ima vrlo snažno tijelo i golemu glavu, te zbog svega ovoga svakako ostavlja moćan i zastrašujuć dojam. Nepoznati ljudi neće mu baš samo tako prići, a još rijeđe ga podragati. Na 7. mjestu nalazi se šarplaninac. Šarplaninac je pas koji nema najveći i najmišćaviji izgled na svijetu, ali ga se i dalje ljudi boje. Zašto? Naime, oni imaju ogromnu glavu, prodoran i pomalo bezemotivan pogled koji svakako prepadne strance. Na 6. mjestu nalazi se brazilski mastif. Brazilski mastifi su još jedni masivni i veliki psi vrijedni poštovanja. Ipak na ovoj listi nisu samo zbog poštovanja, već zato što imaju čudan luđački pogled, a k tome možemo pridodati i činjenicu najmanje poslušnih mastifa koji ne vole pretjerano nikoga i spadaju u top 3 najzabranjenije pasmine pasa na svijetu. Na 5. mjestu liste pasmina pasa kojih se na prvi pogled boje baš svi nalazi se napoljski mastif. Ovi psi su stvarno masivni, koža im je naborana, ali su također jako snažni i veliki čuvari. Ako se nađete 1 na 1 s ovim psima, mislim da će vam prvo pomisao biti kako pobjeći, a ne kako ga podragati. Na 4. mjestu nalazi se korejski mastif Dosa. Korejski mastif Dosa je nama manje poznati, ali svakako ogromni i masivan pas. Činjenica je da spadaju u top 5 najtežih pasmina pasa na svijetu, a kada ih pogledate s tom naboranom kožom, neće vam biti svejedno. Na 3. mjestu liste pasmina pasa kojih se boje baš svi nalazi se Bandog. Ovi psi križanci su mastifa i moćnih pasa poput pitbulla kako bi dobili na mišićavosti, snazi i toleranciji na bol. Pogled na ove moćne pse nije ugodan i svakako zastrašujuć. Na 2. mjestu liste pasmina pasa kojih se boje baš svi nalazi se tibetski mastif. Jedan od najimpresivnijih čuvara stada, tibetski mastif ponosno i zastrašujuće gledaju sve, pa tako i ljude kao vladari Himalaja. Ovi psi su masivni, snažni, imaju široku glavu i snažnu čeljust, te pogled izaziva strahovo poštovanje, ne samo običnim ljudima već i ljubiteljima pasa diljem svijeta. I na 1. mjestu liste pasmina pasa kojih se na prvi pogled boje baš svi nalazi se kafkaski ovčar. Zastrašujuća planinska zvijer, kafkaski ovčar sve promatra, a ne vjeruje nikome. Oni su ogromni, široki, imaju gustu dlaku i obrve, a pogled im je toliko nepovjerljiv i kao takvi, susret s njima 1 na 1 sledit će svakoga. Dakle, psi izdvojeni na ljestvici su ogromni, snažni, nepovjerljivi i kod pogleda ili još gore susreta s njima 1 na 1 nećete razmišljati o maženju. Naime, ovi psi sledit će svakoga i prva pomisao bit će rađe ću se maknuti nego približiti. Ako bi ti izdvojio još neke pasmine, imaš sugestije ili dodatnih informacija, svakako ostavi komentar ispod videa. Ako voliš pse i želiš ih bolje razumjeti, pretplati se na najveći kanal svih ljubitelja životinja. Također, pogledaj ostale video zapise koje sam pripremio za tebe u opisu videa, poput top 10 pasmina pasa koje idu za svog vlasnika do kraja. I zapamti, sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!